Projekcijom filma Mrtve ribe plivaju na leđima redatelja Kristijana Milića bit će otvoren 10. Mostar Film Festival, festival filmske glume. Projekcija filma će biti zatvorenog tipa. Po riječima glumca Dražena Mikulića, projekcija će donijeti posebne emocije. Malo prepriča taj scenarij, ali recimo ukratko da je to nekakvih 10-ak ljudskih sudbina koje su povezane jednim samoubojstvom. Eto, ja ne bih to sad previše nekako pričao scenarij filma, nego to kad ljudi pogledaju neka daju svoj sud i ocjenu. U natjecateljskom programu Mostar Film Festivala bit će prikazano 7 filmova, iz kojih će stručni žiri odabrati najbolje glavne i sporedne glumce, te nagraditi najboljeg debitanta. Sutra otvaramo, kao što smo rekli, zatvorenom ili kontrolnom projekcijom Mrtve ribe plivaju na leđima redatelja Kristijana Milića, na koji smo izuzetno ponosni, i nakon toga slijedi natjecateljski ili glavni program. Od srijede 23. studenog u prodaji su ulaznice koje se mogu pronaći na blagajni Hrvatskog doma Herceg Stjepan Kosača. Inače, 10. Mostar Film Festival održat će se od 24. do 30. studenog u Hrvatskom domu Herceg Stjepan Kosača u Mostaru.